gdje smo, kako sam najavio, potaracali sve političke konkurence. Eto, ajmo. Koristim prigodu da pozdravim sve članove predstavništva Hrvatske demokratske zajednice, sve ministre u Vladi Republike Hrvatske. Kako je rekao malo prije premijer Plenković, ovdje smo u Gospiću danas mogli održati sjednicu Vlade, koliko je ovdje prisutnih svih ministara, a to je ujedno i poruka koju nam daje Vlada Republike Hrvatske, predvođena premijerom Plenkovićem, da ćemo i u narednih 4 godine razvijati projekte disperzivno u sva 4 grada, svih općina, 8 općina, za boljitak stanovništva cijelokupne Ličko-senjske županije, na čemu im se neizmjerno zahvaljujem i za protekli mandat. Ernest, dragi naš domaćin župan, dragi Mario, draga Kristina, svi vi članice i članovi Hrvatske demokratske zajednice, na poseban način, drage kandidatkinje i kandidati Hrvatske demokratske zajednice za EU izbore. Dozvolite mi evo na tragu riječi našeg dragog Ernija, iskazati vam zahvalu na povjerenju koje ste nam dali za 3. mandat Hrvatske demokratske zajednice i pred svima vama čestitati našem predsjedniku Andreju Plenkoviću na 3. uzastopnom mandatu za vođenje Vlade. To je, dragi moji prijatelji, ispisivanje naše nove povijesti u svjetlu prepoznavanja svega onoga što je Hrvatska demokratska zajednica na čelu sa našim predsjednikom odradila u proteklih 8 godina, a naš narod obnovio je povjerenje za vođenje Republike Hrvatske. I ovdje u Gospiću, u Ličko-senjskoj županiji, na gostoprimstvu u kampanji za izbore za Europski parlament koji se održavaju 9. lipnja. Ovi izbori, dragi Ernest, dragi Joso, su u biti drugo poluvrijeme parlamentarnih izbora na kojem, kako je rekao Ernest, ste vi u Ličko-senjskoj županiji itekako uvjerljivo pobjedili i pridonijeli izbornoj pobjedi HDZ-a i u 7. izbornoj jedinici i u cijeloj Hrvatskoj i zbog toga velika hvala. Cijenjeni zamjeniče, glavni tajniče, potpredsjednici Vlade, ministrice, ministri, svi dragi dužnosnici, prijatelji koji ste ovdje, drage kandidatkinje i kandidati na listi broj 5 za izbore za Europski parlament, dopustite mi da vama, ali i brojnim našim kolegama koji nas na temelju streama gledaju diljem Hrvatske u ovoj izbornoj kampanji, kažem nekoliko temeljnih poruka i o našoj listi, i o našem programu, a i u kontekstu ovih izbora. A time smo pridonijeli stabilnoj, uvjerljivoj većini u Europskom parlamentu koja daje potporu radu komisije, koja daje potporu donošenju brojnih zakonskih propisa na razini Europske unije koji ili su izravno primjenjivi u našem pravnom sustavu, ili mi kao Vlada, odnosno Hrvatski sabor, donošenjem naših propisa, zakona, transponiramo u naš pravni sustav.